Papir nastaje od drveća. Stabla se najprije sijeku. Recikliranje 1 tone papira spasit će 17 stabala. Posječena stabla dopremaju se u tvornicu. Zatim se guli kora stabala. Drveća se sijeku na sitne komade. Ti sitni komadi drva miješaju se s vodom i kuhaju u kremu. Krema se izbjeljuje i dodaju joj se kemikalije kako bi papir bio čvršći. Veliki valjak zaglađuje kremu i cijedi višak vode iz kreme. Kada osušimo glatku i ravnu kremu dobijamo papir. Veliki komadi papira režu se na male listove. Ali čekajte! Papir možemo reciklirati da bi od njega ponovno dobili papir. Stari papir koristimo umjesto komada drva, a ostatak proizvodnje je isti.